Poštovani predsjedniče Vlade, u Rumunjskoj su poništeni predsjednički izbori. Izabrani kandidat je poništen, cijeli proces je vraćen na početne postavke. Zašto? Jer je proglašen za klasičnog globalističkog neprijatelja uz prigodno tepanje, patetično, nacionalist, putinofil. Povjerenik Europske unije, bivši povjerenik Breton, izjavio je kako je posao sa Rumunjskom obavljen, a da je to isto moguće učiniti i u Njemačkoj, očito aludirajući na AfD. Sada znamo da je prije nekoliko tjedana taj isti Breton izjavio i da platformu X treba ukinuti unutar Europske unije, što znači dodatno ograničiti ljudska prava na slobodu govora. Mene zanima što vi kao predsjednik Vlade i utjecajni pučanin mislite o takvoj politici grubog miješanja u suverenitet pojedinih zemalja, ako je to što je Breton govorio točno. Hvala vam lijepa. I koji je stav hrvatske Vlade o tom problemu? Izvolite odgovor. Ono što je dobro, treba raditi na kritičkom promišljanju, na provjeravanju onoga što je istina, što je laž, što je percepcija, što su činjenice. Međutim, u današnje informacijsko-komunikacijsko vrijeme uz toliko napora za lažnim informacijama, fake newsom, briljantnim uradcima kao primjerima ili kao munjevitim reakcijama dobronamjernih ljudi, nije lako ljudima razabrati što je istina, a što je laž. U takvom vremenu živimo i oni koji se tome ne prilagode teško se mogu nositi sa novim demokratskim izazovima